Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije tu oko nas na samom početku emisije. Pogledajte kratki pregled kako bi se što bolje upoznali s našim današnjim temama. U današnjoj emisiji donosimo: ovoga petka svi putevi vode u Vukovar, gdje će se povodom Dana grada održati jedan zanimljivi koncert. Koji, kakav i zašto, saznajte od Zdravka Pehara i Zlatka Hegeduša. Oni su zaljubljenici u pucanje i naoružani su se nekoliko stotina njima vrijedne paljbe. Na svu sreću, naoružani su samo isključivo osobnim markerima, odnosno pneumatskim oružjem, koji se puni kuglicama ispunjene bojom. Ako nikada do sada niste bili na paintballu, nakon razgovora s našim gostima, zasigurno ćete to i poželjeti. Svakako ostanite uz nas i ugodno provedite popodne uz emisiju Tu oko nas. Hrvatsko kulturno glazbeno društvo Dunav Vukovar u petak će tradicionalno održati godišnji koncert u oči Dana grada Vukovara. U zanimljivom glazbenom i folklornom programu sudjelovati će približno 100 članova društva, koji će se predstaviti prigodnim programom tradicijskih pjesama i plesova. A dva člana ovdje su i sa mnom u studiju, kako bi vam i uživo najavili sutrašnji spektakl. Zdravko i Zlatko, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. Idemo od samog početka. Imate i vrlo, vrlo zanimljivu zapravo povijest, da malo našim gledateljima zapravo predstavimo vaše društvo. Osnovani ste daleke 1867. godine i ako me matematika dobro služi, to znači da ove godine slavite 155 godina od svog osnutka. Imate vrlo zanimljivu povijest, kao što sam i rekla, pa evo ga, možete nam zapravo, Zdravko, vi malo otprilike ukratko reći kako se ta vaša povijest i priča odvijala? Točno je ovo što ste rekli. Znači, Hrvatsko pjevačko i glazbeno društvo Dunav osnovno je davne 1867. godine i evo sa prekidima u djelovanju slavi 155. godišnjicu. Samo u par rečenica da kažem, dakle, u to vrijeme dalje, u 19. stoljeću, kada je osnovano, inače na istoku Slavonije smo i ovoga Hrvatske, tako da je to trusno područje i vremenski smo prošli tri sustava i tri uređenja i po tim uređenjima hrvatski dio puka, koji je većinski bio u sva ta vremena, prilagođavali smo se tim društveno-političkim uređenjima u kojima smo bili. Znači, društvo je djelovalo sve do drugog svjetskog rata neprekidno i onda smo imali izražen taj nacionalni dio. Pošto je hrvatski puk bio većinski puk u to vrijeme, znači to je bilo društvo gradsko sa nacionalnom hrvatskom opcijom, da bi poslije drugog svjetskog rata bilo zabranjeno i taj period od drugog svjetskog rata do Domovinskog rata pod tim imenom nije djelovalo. Poslije drugog svjetskog rata znamo da su se zatrli svi nacionalni prefiksi i u to vrijeme obnove i u tadašnjem sustavu ideoloških tih predznaka osnivali se sloga u Vukovaru, koja je učlanjivala sva moguća opredjeljenja. U gradu Vukovara, u Boru u to vrijeme bio Maksim Gorki, uzimao bivši jugokombinat, znači jugoopcija, da bi poslije Domovinskog rata u progonstvu, kad nam je bilo najteže, opet uz pjesmu druženja, veselje, zaboravili sve što nas je snašlo tijekom Domovinskog rata i u progonstvu vraćamo ime Dunava i nacionalni taj prefiks osnivamo. To je počelo već 1992. kako smo se počeli okupljati u progonstvu 1993. da bi, evo, uzimo tamo 1993. 1994. već kao grupica prognanika iz Vukovara uspjeli doći do Slavonije, do Đakova, tada sa tim prijekim vezama, šta znam, autobusima, čak ni vlakovi nisu u to vrijeme radili. I čitavo vrijeme progonstva nastojali smo tim dodatnim sadržajima
tom našem programom i u nesrećenom puku uveseljavati dane, integrirati se u sredinama u kojima jesmo, a normalno čezno za povratkom u Vukovar, koji se, hvala Bogu, dogodio mirnom reintegracijom 1998. godine. Prvi, sjećamo se, prvi dolasci kako službene vlasti, tako i kulturnjaka, među njima smo i mi bili. Sjećamo se 15. siječnja 1998. prve sjednice svečane gradskog vijeća, kulturno-umjetničko društvo na svečanoj sjednici otpjevalo himnu i imali smo kratak kulturno-umjetnički program u to vrijeme. Da bi poslije toga došli do povijesnog prostora pjevačkog društva Dunav, u kojem smo i danas, egzistiramo. I evo, na svim značajnim manifestacijama diljem Hrvatske i vani pronosimo običaje Slavonije, naših prostora ovdje, Vukovara i Lijepe naše. Prije nego što krenemo sa današnjim djelovanjem, to ćemo mrviti još kasnije, zanima me zapravo, Zdravko, kako je to bilo onda djelovati u progonstvu? Je li to bilo onako teško, srcedrapajuće, kako? Objasnite. Gledajte, mnogi naši sugrađani, pa i šira javnost, da kažem, evo ovdje od županije do države Hrvatske, u ono vrijeme nisu znali da smo bili smješteni u preko 800 općina u slobodnom dijelu Hrvatske, sav programni puk vukovarski. Najveći dio nas je bio smješten u Zagrebu i u okolici Velika Gorica i ovaj dio prema Sisku, a posebno u Zagrebu imali smo veći dio naših programnika djece i obitelji smještenih u ovome bauštelama, ovim barakama industrijske gradnje u Španskom. Pozimo, imali smo u Pionircu gore jedan veći dio u čvrstim objektima isto naših programnika. Ja sam u to vrijeme radio u Županijskom uredu za prosvjetu, izmještenom u Zagrebu, pa smo i naše djelatnike u prosvjeti, a i tu djecu uspjeli iste godine školske integrirati u društvene te aktivnosti, kako u školu, ove nastavno osoblje, na posao, a djecu uz sve to i obaveze i evo život u tim barakama, evo imamo sad živi primjer toga situacije u Ukrajini, tako da smo navečer počeli okupljati tu dječicu. Prva okupljena su bila baš u tim barakama u Španskoj. Imali smo zbor Vukovarski golubići i mali Vukovarci. Tako da pjesmom i veseljem ljudi su bili frapirani. To je bilo strašno kad smo se javno pojavljivali. I druga grupa, da tako kažem, taburaški ovaj dio, sa profesorom Došćenom, organiziran je u Pionircu, isto u prognaničnom naselju. Da bi kasnije Zlatko sa školom, u kojoj je isto kao prognanik radio u nastavi normalno sa djecom iz Zagreba i jednim dijelom naše djece koja su bila u tim školama, jer su gravitirali tim kvartovima. Tako da evo, to su prvi počeci, e onda smo kasnije grupu po grupu skupljali, tako da smo kružili taj sadržaj folklora, zbora. Čas smo imali dramsku sekciju jednu tamburaša i evo sad smo prerasli u orkestar koga se ne treba sramiti, Županija, ni država Hrvatska. Tako, evo ga, imali ste burnu povijest, ali na kraju je sve ispalo divno i sjajno. Kao što ste sami rekli, ne može se posramiti zapravo niko vašeg društva. Društvo danas broji oko 120 članova i zapravo okuplja Vukovarce svih generacija. Jesam li u pravu? Da. Upravo tako, dobro ste informirani. Dakle, već dugi niz godina uspijevamo zadržati taj broj. On je nekad malo veći, nekad malo manji. Zadovoljni smo što i ove zadnje dvije i pol godine taj broj nije se smanjio zbog pandemije koju smo imali, koju smo svi osjetili i on je na mnoge utjecao. Ali evo, mi smo naši načina, pa smo i taj period preživjeli. Bilo je tu snalaženja, radili smo sa našim članovima i online. I jedva smo dočekali malo popuštanje mjera. Tako da smo uz određene mjere, evo od jesenas, krenuli ponovo u nekakav normalni rad. Evo, nedavno su popustile sve mjere. Mi smo odmah riješili da iskoristimo to vrijeme i pripremimo naš tradicionalni koncert koji smo obično radili
do pandemije u povodu Dana grada. Dan grada Vukovara je 3. svibnja i mi bi obično par dana prije, vikend prije, dali svoj doprinos sveukupnom programu grada Vukovara sa našim koncertima. Ti koncerti su počeli tamo već nekakve 2006. godine. I evo, sve te godine pratili smo, baš radili smo nekakvu izložbu sada za ovih 155 godina i imamo nekakvu svoju fotoarhivu. To je ogroman broj nastupa. Znali smo imati godišnje, dakle, u tom periodu od povratka, dakle, 98. Ali ajmo reći da smo se konsolidirali tamo već negdje 2002. 2003. godine, da smo došli do taj nekakav broj oko 100-120 članova, da smo formirali unutar društva tamburašku sekciju, folklornu sekciju, to nekoliko folklornih sekcija, mlađu, srednju, stariju, folklorni ansambl. Imali smo jedno vrijeme i dječji zbor i odrasli zbor. Danas, dakle, sa istim brojem također kvalitetno radimo kroz tri folklorne sekcije. To su djeca od 4 do 9 godina u najmlađoj folklornoj sekciji, djeca od 10 do 14 u srednjoj i folklorni ansambl ovi stariji, dakle, od 15 godina, srednjoškolci, studenti i stariji oni zaljubljenici koji do dan danas se aktivno uključe. Jer gledajte, mi nismo ograničeni ni kao u sportu da imamo ono juniore, kadete i tako dalje, nego kolo dozvoljava, jel, i glazba da se uključe članovi raznih generacija. To sve skupa dobro izgleda na sceni kroz sve ove koncerte koje smo do sada održali. Mogu primijetiti da je svaka godina donosi nešto novo, svaki naš nastup je bolji, tako da se, evo, nadam da će i ovaj sutrašnji koncert koji je u večernjim satima u 19:30, dakle, poziv i onima kojima je ovo sad prva informacija ili još nisu saznali, ja vjerujem da je velika većina saznala, da je koncert sutra u Hrvatskom domu u 19:30 sati. Nešto je još ostalo ulaznica. Uglavnom, što zapravo građani i svi posjetitelji mogu onda sutra očekivati? Što ih očekuje? Pa mogu očekivati, dakle, jednu dobru atmosferu. U 19 sati ćemo im dati jedan presjek rada Društva Dunava od 1867. do 2021. godine u jednoj foto izložbi koja će biti u predvorju Hrvatskog doma. A sam koncert podrazumijeva jedno 13-14 točaka koje će biti u trajanju oko 90 minuta, dakle, podnošljivih sat i po vremena, u kojem će se predstaviti naš folklorni zbor, naš tamburaški orkestar, folklorni ansambl, mlađa i starija dječja folklorna skupina. A obično u takvim sadržajima našim pozovemo i nekog gosta. Prije 5 godina na velikoj obljetnici 150 godina bilo nam je društvo iz Dubrovnika, Linđo. Ove godine naši veliki prijatelji iz Varaždinske županije, dakle, folklorni ansambl Kuda Mak Trnovec, to je, dakle, jedno mjesto blizu Varaždina. S njima imamo već dugogodišnju suradnju. Tako da, evo, ove godine smo pozvali, dakle, folklorno društvo iz jednog drugog kraja sa nekakvim drugim nošnjama, drugim običajima, plesom, da se predstave, evo, na ovom našem svečanom koncertu sa svojim sadržajem. Znači, lijepo, šaroliko, zabavno i ugodno i oku i uhu. Upravo tako. Želimo pokazati, dakle, da imamo dosta toga na repertoaru. Ne možemo sve izvesti. Društvo danas ima negdje oko 10-12 koreografija. Uspjeli smo kroz ovih 20 godina od povratka u Vukovar nabaviti uz pomoć i Ministarstva kulture i Vukovarskoj sredskoj županiji, odnosno grada Vukovara, sve potrebna sredstva koja se odnose na nošnje, dakle, svu tu opremu i tambure imamo za sve naše članove. Ponosni smo na današnju situaciju u Društvu Dunav, koja ima, osim kvalitetnog folklornog ansambla, izuzetno kvalitetan tamburaški orkestar. Evo, on se prije 10 dana upravo vratio sa jednog, ajmo reći, tamburaškog spektakla Šokačke rapsodije. Dakle,
koncerta koji je održan u koncertnoj dvorani Lisinski u Zagrebu i gdje su, evo, ajmo reći, pa nakon 50-60 godina tamburaši iz Vukovara sudjelovali u jednom takvom programu, jer Vukovar do sada nije bio nekakav tamburaški centar. Uvijek su to bili Osijek, ne znam, Županja, Vinkovci, Slavonski Brod i neki drugi. A evo, od prije par godina i Vukovar se uključio to i sa ponosom možemo reći da nas je, evo, 17 tamburaša predstavljalo na toj Šokačkoj rapsodi, evo, u koncertu u Lisinskom prije par dana. Koje je zaista bilo divno i krasno. Svi mediji su zapravo to prenosili. Da. Imali smo i mi ovdje goste u susret koncertu, tako da je bilo zaista divno. Zdravko, evo ga, profesor Zlatko je zapravo spomenuo tih 120 članova svih generacija. Znači li to da se ne bojite za budućnost svoga društva? Nikako. Imamo svake godine male, najmlađe članove od vrtićke skupine do, evo, prvih razreda osnovnih škola i to grupice od 15-20 i više članova. Ja bih samo dopunio ovoga gospodina Hegeduša. Sve ovo, kompletan projekt Dunava, traje godinama i smisleno, znači stručno, uključili smo i povjesničare i etnografe u kako obnovu društva, tako obnovu i nošnji običa naše kraja. A kako je Zlatko u jednom dijelu rekao, mi smo gradsko društvo. Znači, većinom se rade koreografirani plesovi, tako da uz običaje Slavonije i ovoga našega dijela i Srijema, njegovim običaje i ostalih dijelova Hrvatske i evo, kako je Zlatko napomenuo, možemo se pohvaliti sa fundusom novih nošnji, koreografija i svih dijelova Hrvatske. A možete se pohvaliti zapravo što ste i nagrađeni za svoj rad i uspjehe i to poveljom grada plaketom grada Vukovara 2003. godine, poveljom Vukovarsko-srijemske županije 2007. godine, ali i niza drugih nagrada zapravo unazad 30 godina od obnove društva. Koliko vam to znači? Pa puno, to nam puno znači i to je poticaj za svakako za daljnji rad, jer kad dobiješ tako jednu nagradu od, dakle, grada Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije, znači tvoj rad je neko primijetio, dakle, ne samo društva, već svi naših članova, dakle, to je priznanje za sve naše članove i voditelje. To je bilo, dakle, 2003. i 2005. godine, a iza toga je još uslijedilo niz nagrada. Mi smo sudjelovali na međunarodnim festivalima u našoj hrvatskoj dijaspori, pa smo 2014. tamo osvojili prvo mjesto na tom natjecanju folklornih skupina i kulturno-umjetničkih društava. Također smo bili na međunarodnim festivalima u Rumunjskoj i u Turskoj, zapaženi rezultati. Bili smo i u Monterotondu pored Rima u Italiji. Jedne godine, u zadnjih par godina smo dosta posjećivali naše Hrvate u Austriji, u Švicarskoj i u Njemačkoj. A evo, posebno ističem zadnje dvije ili tri nagrade. Jedna nagrada se odnosi na našu manifestaciju koju organiziramo već 14 godina u Vukovaru. Radi se o manifestaciji naziva Dunav svome gradu, koju radimo od 2009. godine u povodu Međunarodnog dana Dunava. To je prepoznala Hrvatska turistička zajednica i u suradnji sa Ministarstvom turizma i ostalim institucijama su nam prije dvije godine dodijelili suncokret ruralnog turizma upravo za tu manifestaciju koju već ustrajno neprekidno radimo. Evo, ove godine će biti 14. godina. A pored toga, evo, zadnje dvije velike nagrade su osvojili naši tamburaši, dakle tamburaški orkestar. Kako Hrvatski sabor kulture svake godine, krajem godine, negdje u 11. mjesecu, organizira državno natjecanje tamburaških orkestara Hrvatske u Dugom Selu. Naši su tamburaši odmah po prvoj prijavi 2018.
Obarno 2019. godine odmah osvojili prvo mjesto i zlatnu plaketu i to su ponovili i 2022. godine. Vjerujem da je to poticaj i za njihov daljnji rad i da će i ove godine će sudjelovati 2022. također i da će biti uspješni. Ovo je još jedna pohvala njima za njihov rad. Pohvala, evo ga. Spomenuli smo već koncert sutra u 19:30 koji će se održati. Što nakon koncerta imate već negdje na papirima, u glavama, u skriptama negdje već naznačeno gdje idete dalje, što radite dalje? Pa evo, nisu nam naši lokalni ljudi puno ostavili prostora. Već društvo 3. svibnja će sudjelovati na svečanoj sjednici gradskog vijeća. Dakle, tamburaši će biti sudionici tog kulturnog dijela na svečanoj sjednici. A popodne, odnosno naveče, smo dijelom jednog programa koji će se održati za građane na Trgu Republike Hrvatske. To je što se tiče sada, evo, početka ovoga 5. mjeseca. Imamo planove kao i prijašnjih godina, dakle u ovom periodu, dakle ljetnom, jesenskom, sudjelovati na još nekoliko značajnijih manifestacija. Prvo ćemo mi biti domaćini 14. susreta pogled društva u Vukovaru, gdje će nam doći društva iz Kaštela, iz Zagorja, iz Moslavine, pa iz naše Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske županije. Nakon toga imamo jedno koncertno gostovanje u Kaštel Kambelovcu, a onda nakon male ljetne pauze smo svakako sudionici Vinkovačkih jeseni. Ovdje mi smo prvi susjedi, tako nismo propustili zadnjih 15 godina. Pa nećete ni ovu. Da, nećemo ni ovu. Tako da, evo, vjerujem da ćemo i ovu godinu ispuniti sa brojnim sadržajima na zadovoljstvo naših članova koji vole svirati, plesati i pjevati, ali se vole i družiti, upoznavati druge sredine i stjecati nova poznanstva u tim našim kontaktima i susretima sa drugim društvima. Nije se na zadovoljstvo samo vaših članova, nego i svih oni koji vas vole vidjeti i čuti. Tako da, evo ga, u slučaju da netko sutra zbog nekog razloga ne može doći, bit će još prilika kroz godinu, to sigurno. Da, upravo tako, da. U svakom slučaju želim vam još puno uspjeha u daljem radu. Vidimo se u petak na koncertu i sretno vam bilo. Dođite mi opet. Hvala vama i hvala na pozivu. Još jednom zahvalili bi županijskim djelatnicima i gradu koji nas svesrdno podržavaju, a evo mi, kako je Zlatko rekao, sa svojim sadržajima smo uključeni i u županijske i gradske manifestacije, tako da jedno s drugim ide nekako. Jel? Hvala još jednom na poziv i pozdrav gledateljima. I poziv na koncert. Jel? Tako je. Kao što ste čuli, dođete svi sutra u 19:30. Nemojte propustiti taj spektakl. A mi ćemo se nakon priče o glazbi i plesu preseliti nakratko i u Vrbanju, gdje je predstavljena jedna posebna i malo drugačija knjiga. Što joj je tema i kako je bilo na promociji u sljedećim minutama. Žaper, Brčić, Vrgoč, Matić, Šušnjara, Ivančević samo su neka od 40-ak prezimena porijeklom iz sela sjeveroistočnog dijela Trilja, koje se kroz stoljeće pojavljuju u Vrbanji, čiji su preci zbog teških uvjeta života u cetinskom kraju odlučili krenuti prema plodnoj ravnici Cvelferije, gdje su naposljetku u Vrbanji pronašli svoj dom. To je tema koja me prati već 36 godina od kada sam prvi puta došao u Vrbanju, jer moja supruga je porijeklom iz triljskog kraja, iz naselja Tijarica. Njeni su se doselili u Vrbanju 1936. godine. A upravo je Antina supruga Nedjeljka i najzaslužnija za nastanak knjige naziva Striljskog krša do Slavonske ravnice. Jer da nije bilo ljubavi koja traje već više od 30 ljeća između današnjih supružnika Botić, Ante se vrlo vjerojatno niti ne bi upustio u detaljno istraživanje ova dva na izgled vrlo različita, a istovremeno po mnogo čemu sličnim područjima Lijepe naše. Rodila se ideja zajedno sa svojim prijateljima ovdje u Vrbanji, gospodinom Žaperom, Matićem, Brčićima. Došao sam na ideju
prije 3 godine da krenemo u realizaciju jednog projekta, a to je u jednoj knjizi opisati dolazak tih Triljana sa krševetog dijela u ravnu Slavoniju, uvijek za njih obećanu zemlju. I tako malo po malo, uz istraživanje i razgovore s mještanima, pero Ante Botića ispisalo je knjigu na 160 stranica, koje uljepšavaju i 248 fotografija. U prvom dijelu knjiga donosi pregled povijesti Trilja i njegove zanimljivosti, kao i naselja čiji su stanovnici otišli u Vrbanju, a u drugom dijelu na isti način opisuje Vrbanju i njenu povijest. Ono što je najvažnije, uspjeli smo i uspio sam saznati i pripremiti 20 životnih priča ljudi koji nose prezime iz Trijskog kraja, a ovdje su. Svaki je na svoj način opisao tu svoju povijest. Neki su došli, a nečiji su roditelji došli ranije, svaki imao nešto kazati. Promocija knjige bila je odlična prigoda i za upoznavanje gostiju iz Trilja s Triljanima u Vrbanji, kao i u traženju rodbinske povezanosti, ali i za nove suradnje koja bi svjetlo dana trebala ugledati do kraja godine. Ovo je samo početak, inicijativa za jače i bliže povezivanje ova dva kraja. Planiramo evo u kontaktu i razgovoru sa gradonačelnikom potpisati povelju prijateljstva i još jače produbiti ove naše odnose. To očekivam da se dogoditi u rujanskim danima, kada Vrbanja slavi dan općine i kada grad Trilj ima dan grada i zaštitnika Svetog Nikole. Za kraj recimo kako je u sklopu promocije knjige predstavljen i turistički potencijal Triljskog kraja, a u glazbeno-kulturnom programu sudjelovali su pučki pivači župe Svetog Mihovila Arkanđela Trilj, reraši Cetinskog kraja, narodni guslar Jure Babić, te tamburaški sastav Zlatno klasje iz Komletinaca. A nakon Vrbanje vraćamo se u Vinkovce, gdje su u sklopu manifestacije od Đurđeva do Markova blagoslovljeni konji i konjanici. Kako je bilo na Borincima, u prilogu koji slijedi. Josipa i njezin crni ljepotan neobičnog imena Tulipan savršeni su spoj za dolazak na slavlje lijepoga vremena i toplih dana. Naime, zajedno u paru došli su na jedan od najvažnijih dana za konjanike i konje, na blagoslov u sklopu vinkovačke manifestacije od Đurđeva do Markova. Čuvamo tradicije, ovo traje već nekoliko godina i pokušavamo znači održati to posveta konja i ipak su to životinje koje mi jašimo. Evo i da i oni budu malo u centru pažnje. A u centru pažnje nije bio samo Tulipan, već i Argeta, kao i ostalih 30 konja koji su zajedno sa svojim jahačima došli na blagoslov, kako bi u tekućoj godini bili zaštićeni od raznih nedaća, poput bolesti, ujeda otrovnih životinja, ozljeda, ali i osiguravanja snage i plodnosti. Nama puno znači, jer svake godine dolazimo već par godina i evo, obilježavamo spojeno Đurđevo i Markovo. Spojeno Đurđevo i Markovo obilježili su i ostali konjanici koji su se okupili u vinkovačkom naselju Lapovci kod crkve Srca Isusova, a potom se jašući u povrci uputili do kapele u Zašešća Gospodnjeg na Borincima, obnovljene 2014. godine. I ove godine poslužilo nas je lijepo vrijeme, zahvaljujemo se dragom Bogu na tome usprkos najavama kiše. Zahvalio bi se našim konjanicima što su se odazvali u ovako velikom broju. Idućih godina ćemo gledati da povećamo manifestaciju na razinu županije. Zahvaljujući udruzi Naši Borinci, manifestacija od Đurđeva do Markova ne samo da je ponovno oživjela davne običaje vezane za dolazak proljeća i početak radova u polju, nego je postala i tradicionalni događaj kojim se u Vinkovcima slavi dolazak lijepog vremena i toplih dana. Ovo je nešto što znači živi, što mi kao grad, mislim Vinkovci, zapravo njima dajemo, ajmo reći, vjetar u leđa i zapravo čuvamo našu tradiciju i povijest. Kod kapelice u Zašašća Gospodnjega služena je i sveta misa na otvorenom, a župnik Ladislav Dort blagoslovio je konje i konjanike koji su prethodno prodefilirali vinkovačkim ulicama. Zajedništvo i sinergija ponosnog Šokca i njegovog konja osjetila se svakog trenutka ceremonije. Vjekovna povezanost u krugu, koji su, kako to tradicija i nalaže, oko kapelice Svetog Zašešća Gospodnjeg načinili konji, jahači, zaprege i kočijaši, urešeni i odiveni u svoje narodno ruho. A nakon blagoslova konja, na blagdan Svetog Marka, uslijedio je i blagoslov polja.
Naši sljedeći gosti ovisnici su o adrenalinu. Ali prije nego li se upustimo u razgovor s njima, pogledajte jedan kratak video koji će biti uvod u našu sljedeću temu. Sada vam je svima jasno da ćemo u sljedećim minutama razgovarati o paintballu, igri baziranoj na adrenalinu i zabavi. S nama su Toni i Jurica koji će nam, ako ste sada imali zapravo upitnike iznad glave, sve to otpuhati svojim zanimljivim pričama s paintball terena. Momci, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Pozdravljamo i gledate. Toni, idemo odmah na početku. Što je to zapravo paintball? To je zapravo vrlo popularna igra, ajmo to tako reći, u svijetu, ali po prvi put je došla ovdje u ove kraje. Evo, tako je. Znači, paintball je sportsko-adrenalinski sport gdje se prostire... Sad je kod nas po prvi puta došao i... Evo, ne mogu ja sam ponovno. Još si pod adrenalinom. Otvaranje je sutra, pa evo ga, vidim da ste imali pune ruke posla. Recite, evo ga, to je zapravo jedna igra adrenalinska u kojoj mogu sudjelovati zapravo tko? Pa, tako je, adrenalinski sport u kojoj mogu sudjelovati svi. Uh-huh. Rečeno onako od 7 do 77 uh-huh. godina. Međutim, to je, većinom to sudjeluju nekakve generacije otprilike od 18 godina do 28. To je najveća uh-huh. populacija koja sudjeluje u tome. Jer to su ljudi koji su željni natjecanja, uh-huh. natjecateljski duh i da pokažu sve ono što mogu. Međutim, paintball kao takav da svi ljudi koji dođu do njega kad pogledaju i gledaju kako se to igra, oni svi žele se natjecati, svi žele pokazati, jer to je gdje god smo mi bili, gdje god smo posjetili terene, najviše sudjeluju ljudi koji dođu u smislu team buildinga, uh-huh. a onda sudjeluju i ljudi od 50 godina i nema znači granice, jel to sad od 7, naravno, djeca kod djeca, oni se vole natjecati, ali isto tako i ljudi koji dođu kao ekipe, kao firme, onda i oni sudjeluju i svi u stvari, nema prepreka. I žene, i muškarci, i svi. I djeca. Da. I zapravo svi koji dođu za grizu, za paintball, da li postoji uopće neko koji jednom došao i onda nije poželio dođu drugi put? Ne, nismo tako glupo znali, vjerujte. Znači, jednostavno zato što je paintball brza igra, jel? Uh-huh. Paintball je brza igra gdje brzo nastradaš, uh-huh. ono, u smislu da izgubiš i željan si pokazati još, mogu ja, to sad ću bolje, sad ću ovo. I naravno, uvijek to slijedi ono treće poluvrijeme, druženja. Uh-huh. I paintball je takva igra gdje u stvari je bitno sudjelovati timski. Uh-huh. Puno ima amaterskoga dosta, ali ljudi moraju raditi kao tim da bi u stvari paintball dobio tu svoju završnicu, pobjedu i tako. Toni, što nam treba od opreme? Dođemo na paintball i što ćemo dobiti? Hoćemo biti obučeni od glave do pete ili kako? Znači, najbitnija je ta oprema u paintballu, sigurnosna zaštita, što nam je najbitnije kod klijenta da je osiguran. Što se tiče opreme, najbitnije su znači, maske, uh-huh. Rukavice, kombinezon, štitnik znači, za vrat komplet i u biti je to. Znači, gdje ste osigurani od udara kuglice. Jel? Znači, i štitnik je još jedan koji dođe kao dodatna zaštita. Jel? Ja sam se malo pripremila, nisam još bila na paintballu, jedva čekam probati. Naišla sam na podatak da zapravo ta kuglica koju si već ti Toni spomenuo ide 90 metara u sekundi. To je njena brzina. Tako je, da. I iz koje se izbacuje iz te cijevi, tih pušaka koje dobiju svi sudionici koji žele doći. Bole li onda zapravo ta brzina?
kada udari u tu zaštitnu oblast? To je točan podatak, znači da ide 90 metara u sekundi udar kuglice, s tim da na markeru se može podesiti udar te kuglice ovisno o rasponu godina, da li žene dolaze, da li dolaze malo jači borci, i da je u principu je to tako. Tako je, znači, što se toga tiče, znači ljudi se ne moraju, obično bude ljudi koji odu na paintball, onda zarade one plavice po sebi. Međutim, to je sve stvar kako pristupiti tome, odnosno kad dođu ljudi amateri koji nisu sudjelovali u tome, onda mi naravno uputimo u to i kako, na koji način je najbezbolnije igrati. Ovo što je isto Toni rekao, znači to se zove kronometar koji se stavi na marker i regulira se izlazna brzina toga. Međutim, mi sugeriramo isto tako prije samog početka, prije same igre, ljudima se da nekakve instrukcije. U smislu da nije korektno baš da se dođe na 2 metra i puca se u protivnika, da se baš ne zarade te, ili iz sigurnosnih razloga, znači da nema slijepe paljbe, znači da dignete pušku gore i da pucate bez veze, nego da se opet vodi računa da se to u stvari svede na igru. Tako? I da se izbjegnu te plave masnice i tih neželjene plave masnice, kako bi ljudi uživali u igri. Koja su onda još pravila zapravo? Evo ga, rekli ste sami, sada nema pukog pucanja, muha bez glave, nema blizine. Da li se boduje onda mjesta gdje je netko pogođen? Ili... U biti u paintballu... Ili čim se pogodi gotovo? Znači, u biti paintballu imaju raznovrsne igre, znači od preko 20 igara. Ovisno što želite igrati, ali kad dođete kod nas, kad dobijete upute, neki briefing, onda ćemo vas uputiti u neke igre što želite igrati. U stvari što igru čini samom zanimljivijom. Znači od osnovne igre gdje imate kao sistem eliminacije, kad ste pogođeni, izbačeni ste van, da li nešto od osvajanja zastavice, centralne zastavice, prenošena zastavice sa protivničke ekipe u drugu bazu, da li oslobađanja taoca, znači da li igre gdje čuvate predsjednika i znači, raznovrsna igra, tako da što paintball čini samim zanimljivim. Što se tiče terena, imate vanjski teren koji je poprilično velik. Je. Dajte nam malo te tehničke podatke. Koliko je velik, što on sve sadrži? Teren sam igrački dio se prostire na nekih otprilike 8000 kvadrata. Kad smo razmišljali o tome na koji način graditi teren i to, onda smo sami sebi sugerirali, bili smo tamo, pa ovo valja, ovo ne valja. Pa smo vidjeli malo ovo, pa smo na malo internet, malo sve i onda smo nekako sklopili neku viziju svog terena, ono što bi mi zapravo htjeli napraviti, da nešto bude novo, nešto što je došlo ovdje u Slavoniju i Baranju, jel? Vukovarsko-srijemskom županiju zapravo. Kad pričate mi, koliko vas je zapravo? Vi ste sklopljeni u jednu udrugu koja se zove Warzone. Koliko vas je tamo momaka? Imate li djevojaka i kada ste zapravo se osnovali? Pa, to je bilo prošle godine, negdje u 5. mjesecu, kad smo, kao i svaka druga inicijativa, kad krene s kave, smo se okupili pa smo razmišljali gdje bi sad mogli, kako je lijepo vrijeme došlo, valjalo bi negdje otići, da li biciklima, da li i spomenuo neko paintball. I onda smo došli na ideju, pa zašto mi to ovdje ne napravimo, jel tako? I onda smo odlučili, nakon druge kave, smo odlučili da bi mogli osnovati udrugu i da bi mogli napraviti ovdje kod nas paintball, jer smo razmišljali kroz taj razgovor. Recimo u Vukovaru nema, u Vinkovcima nema, velika središta i sad taj dio ima kolega Tomo, ima u Rokovcima. I onda smo došli na tu ideju da bi, s obzirom na taj bazen ljudi koji tu funkcionira i da poznamo masu ljudi koji igraju paintball i idu na putovanje u Osijek i nije nigdje daleko. I onda smo, pa zašto ne mi tu? I onda smo najprije išli pronaći teren koji bi nam odgovarao. I našli smo, moram priznati, savršenu lokaciju koja je bila dotad neiskorištena, jer je to bilo neka, recimo, tamo je u Nuštru zovu kod nas žuta zemlja gdje se iskupavala zemlja za ciglu i to je bio napušten teren.
idealan u tri nivoa, jel, visinski, i koji je bio stvarno idealan za paintball teren. I naravno razgovarali sa načelnikom općine gdje on stvarno, evo, zahvaljujem ovim putem, gdje on stvarno podržao tu inicijativu o tome. Sam ideje, jel? Sam ideje. I onda smo osnovali udrugu, krenuli smo nas trojica. Sad imamo već nekih zainteresiranih 10-15 članova, ali to sad ide sad kad smo izgradili teren, jer sve tako je krenulo, znate kako to ide. Ali sad kad smo već dolazimo u neku fazu kad je to izgrađen teren, kad je to nešto, onda to sad ide zainteresiranost stvarno. Stvarno biti je teren handmade, jel, što bi se reklo, tako da smo sve dali baš trud. Sav svoj nekih izgradnja trebala sigurno nekih 7-8 mjeseci. Ono što smo mi htjeli napraviti, jel, to je neki, ajmo reći, neki urban style, jel, borben na blizinu, i evo, na kraju je došlo do te realizacije i dana, jel, kad će biti samo otvorenje terena. Do it yourself uvijek ispadne na kraju najbolji, jer se uloži i vlastiti trud i može se ideja zapravo predočiti u materijalno. Zanima me zapravo otkud ta zaljubljenost. Gdje ste to prije vidjeli i zašto ste se toliko zaljubili u to da je sad to postao vaš život na kraju krajeva? Pa gledajte, to je ono što sam malo prije spomenuo. Znači, kad smo bili mlađi, recimo od 18 godina, onda smo išli po tim terenima i to. I tu je stvar, ono, nastala ta ljubav prema tome, naravno prema natjecanju, prema tom svemu, prema što ste malo prije spomenuli, znači taj adrenalin. Svaki sport ima je za sebe priča i ima taj naboj, taj adrenalin, ali paintball, kod paintball, znači da u roku od sat vremena stvarno ispucate sav svoj stres, adrenalin, ja, i izbacite sav stres što imate i uživate, stvarno uživate u njemu, što evo, očekujemo da ćete i vi doći. Naravno, da. I odatle ta zainteresanost i zaljubljenost u taj sport, jer stvarno, evo, kao što ste malo prije rekli, kogod je bio jedan put, nije bio samo jedan put. Ono, ljudi dolaze, hoće to izbaciti iz sebe, ali nije svako za nogomet, za košarku, za ovo, za ono, ali evo, nađe se u paintballu i u tom druženju, da. Tako je, da. Ne mora biti paintball, ali samo što se tiče amaterski. Znači, paintball je isto kao svaki sport, znači može biti profesionalno, se možete baviti s njim. Tako da su tu neka svjetska i europska natjecanja, tako da ima neku širinu. Jel? Gdje ste bili ovako već? Pričate da ste često išli na druge terene. Koji vam je teren ostao nekako u najboljem sjećanju? Da li tu u Hrvatskoj, negdje vani? Pa evo, jedan od najboljih terena gdje smo bili i gdje stvarno se čovjek bavi profesionalno. Gdje je začet, jel, paintball, da, zapravo, jel, u Hrvatskoj? Je Čakovec Akredo. Bili smo naravno i u Rokovcima i više se ne mogu sjetiti, Slavonski Brod. I u Bilju i u Osijeku, posjećivali smo malo u Zagrebu i okolo. Znači u biti kod nas, nismo išli nigdje nešto dalje. Da. I iz toga smo učili. Učili i naučili, jel? Zvali bi Čakovec do sada, možda će sad nakon toga biti vaš kao najbolji. Sada će ostali paintball igrači vjerojatno dolaziti kod vas, vidjeti šta ste vi to tu skuhali, napravili i da osjete adrenalin malo tu na ravnici. Momci, kad je otvorenje? Pa evo, otvorenje je sutra, znači sa početkom u 15 sati, gdje će se snimati taj neki oficijalni video, jel, sam koji ćemo izbaciti na našim stranicama, jel, na Facebook stranici i na Instagram stranici, gdje možete pratiti, i u biti je to evo, pozvani ste. Svi su pozvani, jel će se moći odmah igrati? Ili je sutra samo veselje? Sutra je samo veselje, da. Malo meze, malo zeze. Da, a onda od subote evo, i ljudi dolaze, već imamo zainteresirani jako, jako puno ljudi koji bi željeli taj svoj vikend kod nas iskoristiti. Kao što ste sami rekli, masu ljudi nam je tih gejmera koji igraju paintball rekreativno posjetilo već naš teren, oduševljeni, zakazali svoje termine i tako da evo, bit će, što nas je oduševilo, jer nam se taj stvarno trud koji smo uložili tamo. Sama podrška ljudi, ali sa strane koji su nas baš gurali, ono, prenijeli neki entuzijazam na nas, tako da evo. Da, ono, čovjek dobije taj, da, vidiš da se to isplatilo i da ti ljudi stvarno su oduševljeni s terenom, što smo ono, stvarno se trudili da to ispadne ono
da to bude najbolje. Da, najbolje. I evo, samim tim reakcijama ljudi koji su zainteresirani za igru i koji su već rezervirali svoje termine, i to sami to pokazatelji znači da smo na dobrom putu i da ovoga, ono što je nama i bio i primarni cilj, znači paintball je igra, ali gledajte i kroz taj sport, znači imamo to je sama i turistička ponuda za evo zahvaljujem i gospođi Rujani Srpak iz Vukovarsko-srijemske županije turističke zajednice koja je stvarno bila u cijelo vrijeme potpora nama kao i u osnivanju toga i turističke ponude kao i promocije Vukovarsko-srijemske županije i općine Nuštar i sporta kao paintball kao sporta, jel? Dugo se čekalo, ali je vrijedilo. I želimo momci svu sreću svijeta. Vidimo se na terenu. Naravno. Jeste spremni da vas jedna žena istuče bojama? U svakom slučaju, sretno sutra, sretno svim ostalim danima i vidimo se na terenu. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. A mi ćemo nakon ove priče o kuglicama, puškama i adrenalinu se i pozdraviti. Vrijeme je iscurilo. Vidimo se i sutra u 16 sati i 5 minuta kada ćemo vam pripremiti nove zanimljive teme i još zanimljivije goste. Ostanite uz program Vinkovačke plave i doviđenja.